Ja već imam jaku upalu, ne mogu ni gutati. I mene upravo počelo boljeti grlo. Svaka je grlo bolja različita i treba je različito liječiti. Jaka bol i upaljeno grlo trebaju Strepfen s protuupalnim djelovanjem. Strepsils djeluje na viruse i bakterije i ublažava grlobolju u samo 5 minuta. Prepoznajte svoju grlobolju. Strepfen ili Strepsils. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.